Zato, dakle, trebamo se podučiti iskrenoj namjeri, ispravnom nijetu. Kao što je rekao Abdullah ibn Mubarak, ponekada malo djelo zbog iskrenog nijeta narasta koliko je brdo Uhud, a ponekada ogromno djelo, tako veliko, zbog neispravnog nijeta, zbog pogrešnog nijeta, biva potpuno uništeno. Zato su naši prethodnici rekli, pozabavite se više nijetom, podučite se nijetu više nego li se podučavate djelima. Jer je nijet itekako bitan. Pa je rečeno također, ispravnost djela ovisi od ispravnosti srca, a ispravnost srca ovisi od iskrenosti. Ako čovjek nije iskren, ne može da mu bude ni čisto srce. Ako nije čisto srce, onda djela, makakva druga činio, neće mu koristiti, jer je Jalla Vala rekao u suri Šuara, يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Toga dana ništa neće vrijediti, niti metak, niti potomstvo, vrijedit će čisto srce s kojim čovjek dođe na sudnjem danu.